Zanimanje za bosansko srednjovjekovlje te sudbinu i povijest Franjevaca u Bosni izravno vodi u Kraljevu Sutjesku. Do nje se i može doći samo s odlučnom nakanom jer je nedostupna usputnim pogledima. Iz pravca Sarajeva i Zenice odvajanjem Kaknju, put dug 12 km vodi kroz naselja Čatiće, Obre, Bjelaviće, Marinu Vodu i Jaljiniće, u usku dolinu Mira koji narušava samo zamjetni žubor rijeke Trstionice. Oku se neizbježno nameću okolna brda Teševo, Hrid i Ježevica, te Franjevački samostan i crkva Svetog Ivana Krstitelja, koji posjetitelju signaliziraju da je stigao u Kraljevu Sutjesku. Sutjeska je dva put utihnula. Prvi put propašću Bosanskog kraljevstva 1463. a drugi put u minulom ratu koji joj je uza sve ostalo oteo mladost nanijevši joj ranu koja teško i bolno zamlađuje. I prvi i drugi put je ostala samo nada. Iz nade se u Sutjesci pripovijeda njezina prošlost koja je rijetko bila ugodna, ali je svojom oporosti stvarala žilavost i samo prijegor kao osnovne pretpostavke svakom smislenom trajanju te kulturnom i duhovnom stvaralaštvu. Ovdje su od sredine 14. stoljeća stolovali bosanski banovi i kraljevi, a mjesto je u dokumentima zabilježeno pod nazivima Trstivnica, Sutjeska i Kurija Bani Regis, Banski kraljevski dvor, odakle potječe današnje ime Kraljeva Sutjeska ozvaničeno dolaskom Austro-Ugarske uprave u Bosnu i Hercegovinu 1878. godine. U Kraljevoj smo Sutjesci u crkvi i Franjevačkom samostanu Svetog Ivana Krstitelja, jednom od tri povijesna samostana Franjevačke provincije Bosne Srebrene, koji uz Kreševo i Fojnicu stoljećima odolijeva oštrom zubu vremena. S lijeve strane potoka Urve, u neposrednoj blizini samostana, nalazi se samostansko šetalište s terasom Grgurevo. Tu su 1969. i 1970. vršena arheološka istraživanja, u kojima su otkopani i konzervirani temelji i zidovi nekoliko objekata. Crkve, dvorske kapele, glavne istočne palače i nekoliko građevina s desne strane Urve. Crkva je prema povelji kralja Tvrtka I. Kotromanića iz travnja 1378. godine bila posvećena svetom Grguru, vjerojatno svetom Grguru čudotvorcu kojeg je papa Pio II. Studenog 1461. potvrdio za zaštitnika Bosne. Po ovoj se crkvi i cijeli lokalitet s lijeve strane Urve naziva Grgure. To je bila gotička građevina od koje je danas vidljiva četvrtasta apsida s nišom u kojoj je stajao kip sveca, dok je više od polovice lađe uništeno. Istočna palača sastavljena je od dvaju krila u obliku slova L, opruženih krakova. Smatra se da je to prvi i najstariji objekt Sutješkog dvora. Poduprt je nizom jakih kontrafora, sada dozidanih i konzerviranih.
Zapadni dio dvora obuhvaća kompleks od 3 palače sa terasama od kojih se vide samo temelji. Vladarski dvor u Sutjesci započeo je i zajedno s Bobovcem dijelom izgradio ban Stjepan II. Od 1322. do 1353. a znatno ga je proširio ban i kralj Tvrtko I. Kotromanić 1353. do 1391. Arheološki materijal, kamena plastika, keramika, metal i staklo pohranjen je u Zemaljskom muzeju u Sarajevu, pod čijim je nadzorom vršeno istraživanje i konzerviranje kraljevskog dvora, slavnog dvora kraljevstva u Trstivnici, kako je zapisano u suvremenim dokumentima nastalim u Sutjesci kao stonom mistu, to jest rezidenciji gdje vladar obavlja svoje službene poslove. Smješten uz Banski kraljevski dvor, Franjevački samostan u Sutjesci, koji se prvi put u sastavu bosanske kustodije spominje oko 1380. godine, pribraja se među najstarije ustanove kontinuiranog djelovanja u Bosni i Hercegovini. Vršeći duhovnu misiju u katoličkom kršćanskom puku, samostan je u svojoj višestoljetnoj povijesti nailazio na brojne poteškoće i prepreke. To što je spomenuto u turskom popisu iz 1468-69. godine govori da je samostan preživio događaj iz vremena osmanskog osvajanja Bosne 1463. O prvom dokumentiranom razorenju samostana piše talijanski povjesničar Franjo Gonzaga. Kada je cvatuće kraljevstvo bosansko došlo u ruke Turaka, oni su ovaj samostan 1524. s druga tri do temelja porušili, tako da nije ostao ni kamen na kamenu. Trebalo je 30 godina potucanja i lutanja po šumama i pećinama i 900 carskih dukata da bi se dobilo dopuštenje za podizanje novog samostana. Međutim, on nije smio biti izgrađen od kamena i cigle, već od pletera i čerpića. Franjevci su iz njega obavljali dušebrižničku misiju ne samo u okolici Sutjeske, već i u Ukrini i Posavini. Godine 1658. samostan je izgorio, a tada su stradali biblioteka, arhivi i brojne dragocjenosti. Ponovno ga je 1664. podigao gvardijan Fra Mijo Brežanin. U vrijeme Bečkog rata, 1683. do 1699. fratri su morali napustiti samostan jer nisu mogli plaćati neprestane dažbine i globe, pa su se skrivali po okolnim selima, ali su se vratili nakon 17 godina. Poslije dviju neuspjelih gradnje i dograđivanja u prvoj polovici 19. stoljeća, sadašnji samostan podignut je 1890. do 1897. Samostansku crkvu pratila je gotovo ista sudbina kao i samostan. U 18. stoljeću je u dva navrata neznatno obnavljana. O kakvoj se obnovi radilo najbolje svjedoči domaći kroničar Fra Bono Benić, kada piše o radovima koje je 1728. poduzeo gvardijan Fra Juro Bilavić. Čim je dobio Bujruntiju, odmah je započeo zamišljeni posao, a najprije da izmijeni tri strane crkve. Dao ih je načiniti od kamena, jer je prije crkva bila napravljena od nepečenih opeka. Kad je to završilo i nakon što je vrlo lijepo pokrio crkvu borovim i lučevim daskama, pomno se pobrinuo da se ona iznutra obloži drvenim daskama u obliku svoda. Ranije je, prosti mi Bože, bila poput pojate. Ovako obnovljena crkva je 1821. porušena i podignuta nova, koja je prema fotografiji iz 1889. bila jednostavna i skromna. Sadašnja crkva je kao neorenesansna građevina, izgrađena 1906. do 1908. prema projektu Josipa Vancaša, a oslikao ju je talijanski slikar Marco Antonini. Ispod crkve se nalazi kripta sa grobnicama dvojice biskupa. Cjelokupni umjetnički i liturgijski sadržaj crkve uglavnom su iz vremena gradnje, osim najstarijih orgulja u Bosni iz 1865.
Dragi moji prijatelji, danas sam sa malim zakašnjenjem na želju naših gledatelja, sam gost u Kraljevi Sutjeski. Lijepo pozdravam fra Željko, hvala Isus i Marija. Hvala Isus i Marija, evo, lijepi pozdrav vama i svim vašim gledateljima u Sloveniji. Možda bi vas na početku zamolio da se našim gledateljima kratko predstavite. Možda da kažete gdje sam ja s vaš gost i možda kako doći do Kraljeve Sutjeske, najlažije. Da. Pa evo, na početku želim se evo predstaviti s vašim gledateljima. Ja sam fra Željko Brkić, inače obnašam službu ovdje samostanskog župnog vikara i službu ekonoma ovdje u Franjevačkom samostanu u Kraljevoj Sutjesci. Vi ste danas došli, evo, mogu reći, na jedno iznimno povijesno mjesto. Dakle, došli ste ovdje u Kraljevu Sutjesku. Zanimanje, dakle, za bosansko srednjovjekovlje i za povijest bosanskih Franjevaca, naravno da vas izravno dovodi ovdje u Kraljevu Sutjesku. Do nje se, naravno, i može doći samo sa onom odlučnom nakonom, dakle, da čovjek uistinu želi doći ovdje u Kraljevu Sutjesku, jer ona je, mogli ste i vidjeti putujući, dakle, prema Kraljevoj Sutjesci, da je ona, što kaže, nedostupna tim ustupnim pogledima i tako dalje. Kraljeva Sutjeska se inače nalazi nekih 50 km od glavnog grada Bosne i Hercegovine, dakle od Sarajeva. Dakle, kad siđete sa autoputa u Kaknju, put dug 12 km vas vodi kroz naselje, dakle Čatići, Obr, Bjelavići, Aljinići i dolazite upravo ovdje u Kraljevu Sutjesku, dakle, gdje mogli ste evo primijetiti taj mir koji nekako vlada ovdje u Kraljevoj Sutjesci, usputno narušava samo taj neprimjetni žubor rijeke Trstionice koja protječe upravo ispod našega samostana. Sada bih vas zamolio da našim gledateljima predstavite vaš samostan u Kraljevi Sutjeski. Pa evo, što se tiče same povijesti samoga samostana, par crtica ću dakle vašim gledateljima reći da samostan ovdje u Kraljevoj Sutjesci, dakle, povijesno, ne zna se točna godina osnutka ovdje samostan, dakle, kada je prvi put sagrađen samostan u Kraljevoj Sutjesci, ali prema pisanim dokumentima, prema pisanim izvorima, pretpostavlja se da je prvi samostan ovdje u Kraljevoj Sutjesci sagrađen sredinom 14. stoljeća, vjerojatno negdje oko 1350. godine, a prvi povijesni izvor koji nam svjedoči o postojanju samostana u Kraljevoj Sutjesci se spominje, to je knjiga jednog talijanskog povjesničara iz 1380. godine, gdje on je inače bio putopisac, vjerojatno je putovao po Bosni i posjetio ovdje i Kraljevu Sutjesku i u tom svom povijesnom dijelu je spomenuo i da je u Kraljevoj Sutjesci u to vrijeme, dakle, bio sagrađen već samostan. Sama povijest samostana vezana je prije svega za Kraljevski dvor koji se nalazi nekoliko stotina metara ovdje od našega samostana. Dakle, taj Kraljevski dvor je bio sagrađen prije samostana i sama Kraljeva Sutjeska, dakle, kao naselje, polako počela, dakle, rasti po broju stanovništva, jer su, dakle, brojni zanatlije, trgovci postepeno pristizali, dakle, ovdje u Kraljevu Sutjesku, jer je i sam Kraljevski dvor, dakle, imao veliku kraljevsku poslugu, brojni posjetitelji su, dakle, dolazili ovdje, mi to kažemo, i predstavnici drugih država, tako da se pretpostavlja da je prvi samostan ovdje u Kraljevoj Sutjesci sagrađen upravo zahvaljujući bosanskim banovima ili da ga je sagradio bosanski kralj Stjepan II. Kotromanić. Dakle, kroz ovih nekih 6,5 stoljeća i više, dakle, samostan ovdje u Kraljevoj Sutjesci skupa sa ostala dva naša samostana u našoj provinciji Bosni i Srebrenoj, to su Fojnica, gdje ste već evo bili, posjetili taj samostan, i Kreševo. Dakle, ta tri samostana svjedoče, dakle, taj neprekinuti, odnosno kontinuirani tijek djelovanja bosanskih Franjevaca ovdje u Bosni i Hercegovini. Kroz povijest on je pretrpio, možemo reći, i prošao je kroz sve i svašta. On je nekoliko puta i rušen i paljen. Prvo rušenje samostana pretpostavlja se da je se ono dogodilo padom Bosne po Turke 1463. godine, iako se točno ne zna da li je on tada bio rušen, ali se zna da je Kraljevski dvor bio rušen, onda se nagađa da je vrlo lako moglo biti tada i srušen ovdje i samostan. Sljedeće
teže povijesno razdoblje za, ovdje za Franjevce u Kraljevoj Sutjesci, dogodilo se početkom 16. stoljeća, 1524. godine, kada su fratri morali, nažalost, napustiti samostan, povući se. Oni su tada, evo, dakle, nisu napustili ove prostore, moramo to istaknuti, nego su živjeli ovdje po okolnim selima, skupa sa stanovništvom, bili su odjeveni kao i stanovništvo, dakle kao obični seljaci, iz razloga što turska vlast ih, tada da ih ne bi prepoznala i tako dalje. Dakle, 1524. godine, evo, je također samostan srušen i zapaljen, i ono, po meni, što bih ja mogao reći, najteže razdoblje za ovaj samostan dogodilo se u vrijeme Bečkog rata, točnije 1683. godine. U našim kronikama samostanskim i naši ljetopisi su zabilježili, dakle, to strašno razdoblje, pogotovo što su fratri ovdje, dakle, te godine 1683. godine morali napustiti također samostan. Tu nastupilo je teško razdoblje, u kronikama stoji tamo da su oni čak morali prodavati i samostansko posuđe, pribor, da bi jednostavno samo preživjeli. Čak je, kaže, na jednom mjestu u toj kronici se spominje da su morali čak i skidati brave sa samostana i to prodavati da bi evo jednostavno mogli preživjeti. Ali evo, unatoč svemu tome, dakle, kroz ta teška razdoblja kroz koja je prolazio ovaj samostan, evo, vidjet ćete i vaši gledatelji će moći vidjeti da se ovdje i dan danas nalazi iznimno povijesno kulturno blago. Premda je Franjevački samostan u Kraljevoj Sutjesci višekratno paljen, rušen i privremeno napuštan, ipak se u Samostanskom muzeju sačuvalo relativno veliko kulturno-povijesno blago. Točnije oko 170 izložaka podijeljenih u 4 cjeline. Metal, tekstil, slike i staro oružje. Ovome treba pridodati veoma lijepu etnografsku zbirku. Predmeti svake cjeline protežu se na razdoblje od 15. do 19. stoljeća. Metalnu izradu predstavlja 70 izložaka. To su kaleži, križevi, pikside, svjećnjaci, monstrance, moćnici, zvona i čuveni renesansni kotlić s Bobovca. Posebnu pozornost zavređuju kasnogotički kalež iz 1416. godine, nekoliko filigranskih kaleža iz 17. stoljeća, barokni kaleži 18. stoljeća i kalež pozlačeno srebro, te sirijski pektoral iz 9. stoljeća. Između 40 izloženih slika ističe se dupla slika iz 15. stoljeća sjevernjačkog porijekla. S jedne strane je predstavljeno poklonstvo kraljeva, a s druge Isusov pad pod križem. Osobitu pozornost privlače dvije slike domaćeg majstora Stjepana Dragojlovića. Golgota iz 1597. i Bezgrešno začeće iz 1621. Jednako se osobito stručnim posjetiteljima nameću slike Marije s djetetom Isusom i Svetim Antom i glava Krista s trnovom krunom. Prva se pripisuje baroknom slikaru Francesku Guardiju od 1712. do 1793. Druga Federiku Barociju 1528. do 1612. ili nekome od njegovih učenika, odnosno njegovoj slikarskoj radionici. Ulje na platnu sa prikazom Svete Barbare talijanskog je porijekla iz 17. stoljeća, a za samostan je nabavljena 1867. godine, dok prikaz Svete Katarine po stilu podsjeća na odlične venecijanske slikare 16. stoljeća. Muzej krasi i portret kralja Stjepana Tomaša, djelo nepoznatog slikara 18. ili 19. stoljeća, nastalo prema nekom starijem predlošku. Niz sutjeških slika kasno srednjovjekovne izrade, Krist i donator, Krist na križu, oplakivanje Krista,
krunjenje Bogorodice, predan je 1871. na čuvanje đakovačkom biskupu Strossmayeru. Samostan se pravno nikada nije odrekao tih slika. Zbirka tekstila je sastavljena od liturgijskog ruha, među kojim se ističe kazula iz 15. stoljeća njemačkog porijekla. Ljepotom i načinom izrade ne zaostaju ni ostali izlošci talijanske i francuske provenijencije, te jedna kazula izrađena od turskog platna. Sada se nalazimo u samostanskoj knjižnici, odnosno biblioteci. Inače, naša samostanska biblioteka mi je dijelimo na tri dijela. Dakle, prvi dio je ovaj u kojem se sad trenutno nalazimo, dakle, to je stari muzejski dio. Zatim drugi dio sačinjava malo knjige novijeg izdanja i najnoviji dio, dakle, u kojem se nalazi negdje oko ukupno 15.000, dakle, tih naslova. To su uglavnom, taj dio mi namijenili smo, dakle, za studente, đake, oni koji evo, žele uvijek čitati, dakle, te knjige. Ovdje, dakle, nalazimo se sada u ovom starom dijelu te samostanske biblioteke. Tu su vam uglavnom knjige koje su tiskane do 1850. godine. Njihov broj se kreće negdje od 5000 i nešto. Po broju rekli bismo da to i nije nešto veliki broj, ali po svojoj povijesnoj vrijednosti ova biblioteka se ističe po sljedećem. U prvom mjestu, dakle, svi ovi knjiga koje ovdje vidite, moramo istaknuti inkunabule. To su, dakle, prve tiskane knjige do 1500. godine. Od 53 ukupno sačuvanih inkunabula koji se evo, čuvaju u Bosni i Hercegovini, Franjevački samostan ovdje u Kraljevoj Sutjesci čuva 31 tu inkunabulu. Dakle, to je više od polovice sačuvanih inkunabula u Bosni i Hercegovini. Iza tih inkunabula drugu skupinu čine tzv. Franciskalije. To su djela bosanskih Franjevaca, dakle, počevši od fra Matije Divkovića iz 17. stoljeća pa sve do fra Martina Nedića iz 19. stoljeća. Dakle, to su njihova originalna književna djela koja su uglavnom opisana bosančicom. Osim bosančice, dakle, ovdje knjige su uglavnom, moram li reći kako su nastale u biblioteke po samostanima, kao i svim drugim mjestima. Dakle, fratri su, odnosno bosanski Franjevci su odlazili studirati vani, u druge evropske gradove, naravno sa sobom su donosili, dakle, tu svoju literaturu i ono se to je s Božjom pomoću tako čuvalo i sačuvalo do današnjih dana. Dakle, knjige imaju evo, svoju iznimnu vrijednost, dakle, njihov povijesni raspon se kreće od 15. do 19. stoljeća. One jesu malo evo, i oštećene, zub vremena učinio svoje, ali evo, ovdje moram istaknuti da imamo vrlo dobru suradnju sa Hrvatskim državnim arhivom iz Zagreba, koji nam pomaže tu, dakle, u restauriranju ovih knjiga. Evo, oni su već nekoliko godina nešto uradili, dakle, restaurirali su stare matične knjige, a svake godine evo, dolaze ovdje, pregledaju, zaštićuju, dakle, ove knjige da bi evo, njihov vijek trajanja bio što dulji. Nalazimo se sada evo u dijelu samostanske knjižnice koji pripada dakle našem samostanskom arhivu koji je iznimno bogat. Ono što treba spomenuti dakle i što krasi ovaj arhiv jesu ponajprije evo rekao bih stare matične knjige. Prva matična knjiga, dakle najstarija matična knjiga ovdje u našem samostanu potiče iz 1641. godine, ona je pisana bosančicom. Ovdje kad su u pitanju matične knjige, moram reći, dakle, spomenuo sam već u uvodnom razgovoru ono teško razdoblje koje je zadesilo ovaj samostan, dakle, to je vrijeme za vrijeme Bečkog rata, konac 17. stoljeća, kada je u Bosni nestalo nekoliko samostana, ostalo je svega tri, dakle, Fojnica, Kreševo i samostan ovdje u Kraljevoj Sutjesci. Da ovaj dio sjeveroistočne Bosne, gore, dakle, to je dio gdje je Tuzla, Brčko i tako dalje, Posavina, da su oni ostali u to vrijeme, dakle, bez samostana i da su fratri iz ovog samostana morali pastoralno služiti, dakle, i vjernike na tim prostorima. Tako da se u našem arhivu nalaze i matične knjige tih župa, dakle, koje su osnovane sada prije nekih stotinja godina i tako dalje. Dakle, to su, evo, te stare matične knjige.
Od arhiva, u arhivu trebamo izdvojiti i veliki broj turskih dokumenata, njih 2000 i nešto. Dakle, to su razni fermani, bujruntije, teskere, dakle, iz tog turskog vremena koji svjedoče o tome kroz koje evo, sve povijesne okolnosti su fratri ovdje u samostanu prolazili. Taj dio, naravno, još uvijek nije istražen i on iziskuje puno i vremena i truda. Nadamo se da će evo, i u narednom periodu se i ti dokumenti istražiti, ispitati, vidjeti što se u njima evo, sve krije. Ovdje bih evo, istaknuo dakle, u tom arhivu, dakle, imamo i originalnu darovnicu ugarskog kralja Matijaša Korvina iz 1841. prve godine, dakle, koja se čuva, dakle, ovdje u našem samostanskom arhivu. Darovnica, dakle, ugarskog kralja Matijaša Korvina iz 1841. godine. Original, dakle, ne kopije. Dakle, ti turski dokumenti, većinu arhivu, dakle, u tim dokumentima turskim se upravo nalaze te dozvole koje su fratri morali isposlovati, dakle, da bi se mogla ponovno graditi samostan ovdje kroz evo, povijest. Dakle, i oni svjedoče upravo o tome koliko se moralo, što kaže, plaćati ta dozvola da bi se mogla evo, uopće pokrenuti gradnja ovdje samostana u Kraljevoj Sutici. Sada se nalazimo u najnovijem dijelu našeg muzeja, takozvanom foajeu. Ovdje smo prije nekoliko mjeseci, dakle, izložili dakle, te eksponate u našu muzejsku zbirku. U ovom dijelu gdje se sad trenutno nalazimo, dakle, tu su uglavnom stari predmeti od drveta, od keramike i kolekcija dakle, staroga oružja, nekih 30 eksponata, dakle, to su uglavnom staro oružje iz turskog vremena, ali ne samo iz turskog vremena, nego i iz razloga, dakle, iz prvoga, drugoga svjetskoga rata. Dakle, ovdje se nalazimo sad pred jednim eksponatom, odnosno to je stari tkalački stan, dakle stan za tkanje, na kojem su evo žene ovdje iz Kraljeve Sutjeske prije dakle, tkale sutjesku narodnu nošnju koju ćemo poslije moći vidjeti dakle, ovdje u našem samostanskom muzeju. Ovdje se sam nalazimo pred maketom staroga kraljevskog dvora, dakle obitelji Kotromanić koji se nalazio neposredno u blizini ovdje samostana. Rekao sam ono na početku dakle, da sama povijest samostana ovdje u Kraljevskoj Sutici se itekako veže za ovaj Kraljevski dvor. I ovdje smo, evo mi, naravno da niko ne zna točno kako je izgledao taj Kraljevski dvor, dakle ne postoje nikakve povijesne fotografije iz toga vremena, ali se opisuje, dakle znamo da je on bio podijeljen dakle, na lijevu i desnu stranu, dakle, kojega je dijelio jedan potok koji se zove Urva. Na toj lijevoj strani tog potoka koji se zove Urva, taj lokalitet, evo rekao sam, zove se Grgurevo, iz razloga što je se na tom dijelu Kraljevskog dvora nalazila jedna kapelica koja je bila posvećena svetome Grguru čudotvorcu, tako da je potom taj lokalitet i dan danas nazivamo Grgurevo. Ono što posjetitelji mogu kad dođe ovdje u Kraljevu Sutjesku vidjeti, dakle još uvijek se mogu vidjeti ostaci toga Kraljevskog dvora, dakle zidine, mogu se dakle, vidjeti na toj lijevoj evo, strani ta jedna apsida, četvorokutna apsida u kojoj se nalazio kip tog sveca, dakle Grgura čudotvorca, a na desnoj strani dakle, urbe se nalazi također zidine, dakle to Kraljevskog dvora u obliku slova L. Da, naravno da ovdje i sam samostan, a i ostaci tog Kraljevskog dvora se nalaze pod zaštitom države i nadamo se da će, ovo što kaže i u buduće, kada je u pitanju ovaj lokalitet Kraljevskog dvora, da će
i sama država nekako više pokazati interes za, za taj lokalitet. Ovdje se nalazi jedna druga maketa na kojoj su prikazani dakle, seoski poslovi ovdje koje ljudi obavljaju dakle, tijekom godine, počeš od pečenja rakije, kupljenja sijene itd. Na ovoj maketi se nalazi ova kućica, dakle to je najstarija sačuvana kuća ovdje u Kraljevoj Sutici, dakle obitelji Dusper. I ona predstavlja također jedan primjer dakle, arhitekture, dakle kako su se gradile kuće u to vrijeme iz Austro-Ugarskog vremena. Ona je dakle još uvijek sačuvana pod zaštitom države i posjetitelji koji dođu ovdje u Kraljevu Sutisku također je mogu posjetiti i vidjeti. Evo da se sad nalazimo pred jednom kolekcijom sutiških križeva, dakle to su križevi uglavnom koje su radile žene odavde sa ovih prostora i to je specifičan dakle, ručni rad, dakle samo se može vidjeti ovdje u Kraljevoj Sutjesci po svojim, evo, mi to kažem, oni koji se malo bolje razumiju u to po tim mustrama i moram reći da evo i turisti kad dođu ovdje i posjetitelji su i tekako zainteresirani baš za tu vrstu dakle, tih ručnih radova koje mi ovdje nudimo dakle, u našoj ovdje dvorani dakle, gdje se može kupiti dakle, baš upravo ti eksponati za to. Nalazimo se sada u prostoru našeg muzeja koji je posvećen etnografskoj zbirki. Dakle, u ovom dijelu posjetitelji mogu vidjeti dijelove dakle, tradicionalne sutiške nošnje, muške i ženske, koja je dakle, specifična samo po sebi, mnogi koji se bave etnografijom i izučavanjem, dakle, proučavanjem tih narodnih nošnji ovdje u Bosni i Hercegovini smatraju jednom od ljepših nošnji sa ovih prostora. Ono što na toj nošnji svakako, dakle, svaki dio ima svoj naziv i on je iznimno vrijedan, ali po čemu se ova nošnja izdvaja, dakle, jest ova crna marama koje žene i dan danas nose na glavama. A ona, ta crna marama znak, je žalosti za posljednom bosanskom kraljicom Katarinom, koja je stolovala ovdje, dakle, u blizini, dakle, na kraljevskom gradu Bobovcu. I žene je za njezinu, danas žalu za njezinu smrti i nosi ovu tu crnu maramu. Kada je u pitanju kraljica Katarina, moram reći, dakle, rekao sam da ona je stolovala ovdje na kraljevskom gradu Bobovcu. Kraljeva Sutjeska i Bobovac su dakle bili iznimno vezani. Pretpostavlja se da je Kraljeva Sutjeska bila čak i predgrađe toga kraljevskog grada. Mi ovdje ne možemo, nažalost, evo, jer je danas loše vrijeme i to bi iziskivalo duže vremena otići posjetiti taj lokalitet srednjovjekovnog grada Bobovca. Ja ću samo par rečenica vašim gledateljima reći po čemu je Bobovac značajan. Dakle, on je bio sjedište dakle, bosanskih kraljeva i mjesto na kojem se čuvala kraljevska kruna bosanska. I on je kroz to vrijeme dakle, bio meta raznih osvajača, tako da se pretpostavlja da je u 15. stoljeću i sam grad Bobovac htio i želio osvojiti dakle, tadašnji najmoćniji evropski vladar Sigismund Luksemburški, jer je znao da se na tome Bobovcu čuva kraljevska kruna i želio je naravno sebi priskrbiti i tu kraljevsku krunu. Nažalost, ono što moram reći, dakle, posjetitelji koji dođu ovdje u Kraljevu Sutjesku su često zainteresirani i znaju već za Bobovac, da žele otići god na Bobovac, ali evo, nažalost, zbog loše putne komunikacije, su loše putevi, pogotovo je tu teško ići za autobuse, dolaze veći broj turista, tako da sam Bobovac ostane nekako i po strani ili ga ne mogu posjetiti, osim onih koji evo žele dakle, osobnim automobilima se zaputiti gore ili pješice dakle, kroz prirodu, prošetati nekih 2 sata i posjetiti taj kraljevski grad.
opet se malo vraćam, dakle, samo vezano za kraljicu Katarinu. Dakle, ona je, njezina sudbina je završila tako kako je, da ne bih opširno pričao o samom njezinoj povijesti. Znamo da je ona morala izbjeći iz Bosne, da je otišla u Italiju, dakle otišla u Rim, tamo je umrla. Sahranjene njezine kosti se dan danas čuvaju u crkvi u Rimu, Santa Maria de Araceli. A evo mi ovdje u Kraljevoj Sutjesci, pogotovo Frate, naš samostan, svake godine, dakle to je zadnja nedelja u mjesecu listopadu, obilježavamo godišnicu njezine smrti. Ta se nedelja, odnosno taj se dan zove dan kraljice Katarine, i taj dan uistinu bude veliki broj podočasnika, ne samo ovdje iz ovih prostora, nego i iz ostalih dijelova Bosne, ali znaju doći, dakle, iz drugih zemalja, pogotovo iz susjedne nam, evo, Hrvatske i tako dalje. Znamo, evo, kada je vezano za kraljicu Katarinu, da je ona po odlasku iz Bosne, dakle, dolaskom u Rim, tadašnjom Bosnu, dakle, dala na čuvanje papi, jel? Tako da ima i danas jedna pjesma koja je lijepo opisuje baš to kako je, evo, kraljica Katarina dala Bosnu na čuvanje upravo papi. Nalazimo se sad pred jednom kolekcijom koja krasi ovdje naš samostanski muzej, radi se o kolekciji. A to su križevi koji potječu iz skoro svih kontinenta, dakle iz svih krajeva svijeta. Inače, ova kolekcija je djelo našeg jednog studenta koji je studirao u Rimu liturgiju. On se počeo baviti time, dakle, od svojih kolega je naručivao te križeve, skupljao nešto, on je sam kupovao, skupio je tu iznimno bogatu kolekciju tih križeva koja se ne može, mislim, nigdje vidjeti ovdje ni u Bosni ni u drugim samostanima i tako dalje. Dakle, to su vam, rekao sam, križevi iz svih kontinenta, iz Australije, iz Južne Amerike, nešto dolazi, dakle, iz istočnih zemalja, dakle, iz istočne pravoslavne crkve i tako dalje. Tako da, evo, posjetitelji kad dođu ovdje, onda su vrlo zainteresirani zato da malo vide baš kako ti križevi iz... jer svaki križ ima nešto specifično za sebe, dakle, kako se on pravi, od čega se pravi i tako dalje. Nalazimo se sad, evo, baš u kolekciji, dakle, u muzeju našem samostanskom ovdje. Taj dio je, dakle, otvoren prije nekih 10 godina, iz razloga što, evo, ovo, kao što sam rekao, povijesno kulturno blago koje se čuva u samostanu nismo mogli gdje izložiti. Pa ovaj dio samostana koji je inače sve do 1973. godine služio kao novicija, dakle, naše provincije, dakle, ovdje su u ovom dijelu nalazili naši novaci, tako da kada je taj novicijat 73. godine otišao u Sarajevo, mi smo, evo, prije nekih 15 godina taj dio samostana pretvorili ovdje u muzej, kako bi uistinu to povijesno blago koje smo, evo, imali, mogli izložiti široj javnosti da ga vidi. U ovom dijelu muzeja, on se inače, posjetitelji mogu vidjeti, dakle, tri cjeline. Prvu cjelinu sačinjavaju, dakle, slike. Dakle, to su dijela poznatih talijanskih, evo, nekih slikara. Najveći dio tih slika je iz 16. stoljeća. Drugu skupinu sačinjavaju, dakle, predmeti od metala. Dakle, tu bogata, evo, kolekcija liturgijskog posuđa, svijećnjaci, kaleži, pikside, moćnici i tako dalje. I treću skupinu čine, dakle, predmeti od tekstila. Dakle, to je dijelovi, dakle, starog liturgijskog ruha, dakle, koje se nalaze s ove strane. Samostan, inače, posjeduje bogatu tu tekstilnu kolekciju, ali mi smo samo izložili par tih eksponata posjetiteljima da mogu vidjeti. Najstariji je eksponat iz 15. stoljeća, potiče iz Njemačke, a ostali su eksponati, dakle, iz Francuske, Italije ili Turske i tako dalje. Ono što ovdje u samom muzeju možemo pokazati i vidjeti našim posjetiteljima, dakle, istaknuo bi ovdje ponajprije, evo, jedan eksponat koji nekako je specifičan ovdje, to je jedno malo zvono koje ćemo kasnije pokazati.
koje teži svega nekih kilogram i pol i to zvono inače su ovdje samostalno poklonila trojica dakle muslimana, dali su ga na čuvanje. Znate da u tursko vrijeme je bilo strogo zabranjeno dakle da su zvona mogla zvoniti na crkvama, ali evo Fajanovački samostan ovdje u Kraljevoj Sutjesci je imao tu povlasticu dakle da su zvona ovdje na ovoj crkvi mogla zvoniti i tako dalje. Sam bio poznat o tim ručnim radovima, dakle svijećnjaci, moćnici, odnosno relikvijari, samoćnjaka i svetaca. To je ono malo zvono o kojem sam malo prije pričao, koje je iz 17. stoljeća, koje teži svega nekih kilogram i pol. Ovo je brončani kotlić iz 15. stoljeća, pronađen na kraljevskom gradu gore na Bobovcu. Ovo zvono, malo koje je razbijeno, ono je donešeno iz Zvornika. Tako se pretpostavlja da je upravo Zvornik kao grad upravo dobio i naziv po zvonu, dakle, po zvonu i tako dalje. Zaboravio sam, dakle, uglavnom su eksponati isto od 15. do 19. stoljeća, dakle, sve u tom razdoblju se kreću. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vaš župopastoralni rad. Pa što se tiče pastoralnog rada, ovdje mogu reći i povezati malo. Dakle, prije ovog zadnjeg nesretnog rata, dakle, od 93. godine, dakle, od 93. godine župa Kraljeva Sutjeska je brojila negdje oko 12.500 vjernika. Međutim, 93. godine dogodio se taj strašni egzodus, dakle, Hrvata, odnosno katolika s ovih prostora, kada je u jednom danu iselilo više od 10.000 stanovništva sa ovoga prostora. Tako da sama župa, dakle, odnosno Kraljeva Sutjeska, danas broji svega nekih 1430 vjernika, odnosno katolika. Dakle, u širem smislu, dakle, skoro 3/4 župljana oselilo, oni danas žive diljem svijeta, dakle, skoro i na svim kontinentima, a evo, praktično, dakle, u užem smislu, samo 1/10 od prijašnjih broja vjernika sada živi ovdje u Kraljevoj Sutjesci. Naravno, što se tiče pastoralnog rada, mi, Franjevci, koji nas je ovdje četvorica svega, Franjevaca koji radimo, obavljamo taj svoj pastoralni rad, iako je prije rata broj svećenika bio puno veći, dakle, od 10 do 12 se kretao taj broj, da bi se moglo zadovoljiti te sve pastoralne potrebe vjernika u to vrijeme. Obavljamo, dakle, svoju evo, pastoralni rad onoliko koliko možemo i kolike su potrebe. Dakle, po broju vjernika, evo, rekao sam, možemo reći da taj broj nije velik, ali teritorijalno župa i dalje ostala ogromna, dakle, ona pokriva veliki prostor po kvadratnim kilometrima, tako da mi svake nedelje ovdje, dakle, u našoj župi služimo 5 svetih misa, dakle, uz 2 svete mise koje se služe ovdje u samostanskoj crkvi, imamo i svake nedelje 3 filijale, odnosno područne crkve u našim selima na kojima se služi, evo, sveta misa. Ostalo što se tiče ovog tog pastoralnog rada, mogu reći da, nažalost, evo, sastav stanovništva je takav, kao mogli ste putujući po Bosni i praveći te reportaže, i drugi su vam to posvjedočili, da je ovdje kod nas mortalitet puno veći nego natalitet. Prosječno, dakle, mi imamo negdje oko 50-ak sprovoda, odnosno pokopa, a krštenja je, taj broj se kreće ovisno, dakle, ne prelazi nikada 10, ali uglavnom ovdje moram istaknuti činjenicu, dakle, da ta djeca koja se krste ovdje u Kraljevoj Sutjesci, to su uglavnom djeca roditelja čije podrijetlo veže ih ovdje za Kraljevu Sutjesku, i oni danas žive u diljem svijeta, ali u vrijeme godišnjih odmora, dakle u mjesecu srpnju, u mjesecu kolovozu, dakle oni izraze želju da se njihova djeca krste ovdje. A malo je, nažalost, evo, mladih obitelji, vrlo malo mladih, isto tako moram reći, nema nešto puno, ukupno u školi, dakle u osnovnoj školi, je
negdje oko 70-ak je djece koji ide u osnovnu školu i još nekih 30-ak koji pohađaju dakle, srednju školu. Dakle, vrlo mali je broj mladih. Nažalost, evo, svjesni smo to činjenice, dakle, da teška ekonomska situacija je uzrok sam u tome dakle, da tih mladih obitelji nema, da mladi i oni koji ovdje završe školu, poslije te škole odlaze iz razloga što je teško naći i posao. Ovdje, iako je Kakanj kao općina i kao grad, industrijski grad, po meni jedan od najjačih, jedna od najjačih općina, možda i gradova u Bosni i Hercegovini, ali evo, iznimno je dakle, teško pronaći posao i onda mladi ljudi odlaze diljem Europe i to je, ja bih rekao, nekako iz opravdanih razloga. Kako pa vidite Franjevačku mladež u vašoj župi koju imate? Pa evo, rekao sam, dakle, nemamo veliki broj mladih kao recimo što imaju u Fojnici i u drugim župama. Dakle, to je mali broj njih, ali evo, mogu pohvaliti, dakle, u okviru tog pastoralnog rada imamo, dakle, vrlo dobar rad i ponajprije sa našim ministrantima koji su vrlo aktivni i sa, evo, tom Franjevačkom mladeži, njih 10-15 koji su, evo, što kaže i privreženi crkvi i našem samostanu. Tako da evo, ta mala skupina se trudi raditi ono što može, dakle prije svega ono vezano za nekakav humanitarni, odnosno karitativni rad. Na raspolaganju su tu, dakle nama evo, Franjevcima za svake naše evo, poslove, ono što nam treba. Evo, da su bolji uvjeti, da je veći broj mladi sigurno da bi taj rad na polju evo, sa franjevačkom mladeži bio iznimno veći i plodonosniji. Nalazimo se sada evo, u samostanskoj, odnosno župnoj crkvi ovdje u Kraljevoj Sutjesci. Inače, ova župna crkva posvećena je svetome Ivanu Krstitelju. Ona je sagrađena, dakle, njezina gradnja je početa 1906. godine, završena je 1908. godine. Rađena je po projektu poznatog arhitekta Josipa Vancaša, koji je projektirao dakle, još nekoliko crkava ovdje u Bosni i Hercegovini. A od ukupnog dakle, tog umjetničkog blaga koji se krije dakle, u ovoj crkvi, sve dakle, potiče upravo iz tog vremena gradnje, kada je ona građena, izuzev evo, ovih malih orgulja koje su s moje s lijeve strane ovdje, koje su potiču dakle, iz 1856. godine i one se smatraju kao najstarije sačuvane orgulje u Bosni i Hercegovini, odnosno na Balkanu. Dakle, donešene su iz Budimpešte, radila ih jedna poznata glazbena orguljaška obitelj iz Budimpešte i frati su evo, uspjeli dakle, prvo nabaviti te male orgulje koje su evo, krasile dakle, u crkvi i sviralo se na njima, nakon toga su evo, nabavljene i puno veće orgulje koje se koriste danas dakle, u liturgiji, dakle, u svetim misama. Unutarnjost same crkve, dakle, interijer je rađen i oslikao italijanski slikar Marco Antonini 1908. godine. Na stropu crkve se dakle, uglavnom nalaze, posjetitelji to mogu vidjeti, dakle, freska, odnosno likovi franjevačkih blaženika, dakle, to su sve evo, blaženici ili sveci koji su potjecali iz franjevačke obitelji. Ono što još mogu reći, kad posjetitelji dođu ovdje i vide da je evo, naša crkva je oštećena, nažalost, evo, zbog posljedica slijeganja tla, crkva je oštećena, ali evo mi smo već s Božjom pomoći, uz pomoć naših donatora s različitih strana uspjeli napraviti dakle, tu prvu fazu sanacije naše crkve. Dakle, sanirali smo temelje da kako bi na taj način spriječili daljnje pucanje zidova, jer je iznimno dakle, bila prijetila i opasnost dakle, samoj konstrukciji ove crkve. Evo, ta faza je s Božjom pomoću završena i idemo dalje dakle, sa tom rekonstrukcijom kako bi ova crkva evo, uistinu dobila jedan možda i novi oblik, puno svježiji nego što je on trenutačno.
primjeraka starog oružja, uglavnom iz turskog vremena. Muzejskoj kolekciji pripada i nadgrobna ploča Radovana Pribilovića iz Ričice, blizu Kraljeve Sutjeske, pisana ćirilicom u 14. stoljeću, koja je po svemu sudeći krasila pokojnikov mauzolej. Posebna zanimljivost ovog natpisa je prvo slovo stilizirano kao inicijal, kako je ponekad prakticirano kod starih povelja i rukopisa. Po svom sadržaju, jezičnim terminima i oblicima, natpis predstavlja pravu rijetkost. Izričito imenovani primjerci ne dovode u pitanje niti umanjuju zanimljivost i umjetničku vrijednost ovdje nespomenutih muzejskih izložaka. Nedaleko od Sutjeske, u rijetko naseljenom i teško prohodnom kraju, s primarno obrambeno-strategijskim značajem, smješten je Bobovac, također stolno mjesto srednjovjekovne Bosne. Građen, kao i toliki gradovi diljem Europe, u nekoliko faza između početka 14. i početka 15. stoljeća, Bobovac sa 1100 metara svojih bedema debljine 100 do 150 cm, s Bansko-kraljevskim dvorom i četirima palačama, od kojih su tri bile u sastavu dvora, gradskim kapijama, crkvenim objektima, kapitelima, nalazima freskoslikarstva i raznovrsnog zanatstva, crkvenim zvonima, kraljevskim mauzolejem koji ističe sakralno-kulturni karakter cijelog ansambla, sa impozantnih 11 kula, svjedoči o svojoj eminentno-europskoj situiranosti i kvaliteti života. Sutjeska i Bobovac živjeli su kao pojmovni par, u nekim se ispravama Sutjeska naziva podgrađem Bobovca, u dva navrata stolnim mjestom, jedanput specijalnom rezidencijom. Po svojoj osnovnoj namjeni, po načinu arhitektonske izvedbe i posebno po svom istaknutom političkom značaju koji je prelazio okvire bosanske srednjovjekovne države, Bobovac dostiže onu ulogu i funkciju što su ih za tadašnju Ugarsku imali stolni Biograd i Višegrad. Njihov zajednički prauzor predstavljao je Ahen cara Karla Velikog sa stolnom crkvom i dvorom kao modelom prijestolnice raširenim diljem srednjovjekovne Europe. Politička funkcija Bobovca ogleda se u činjenici da se unutar njegovih zidina čuvala bosanska kruna, zbog koje je početkom 15. stoljeća u nastojanju da se njome okruni, ovu utvrdu pohodio tada najmoćniji europski vladar Sigismund Luksemburški. Kogod je želio vladati Bosnom, jurišao je na Bobovac, jednu od kolijevki njezine srednjovjekovne državnosti. Jedna od najznačajnijih građevina, kraljevski mauzolej na Bobovcu, prvotno je kao klasična crkva građen za potrebe dvora, da bi početkom 15. stoljeća pod kraljem Stjepanom Ostojom bio pretvoren u grobnu kapelu posvećenu svetom Mihovilu, zaštitniku viteštva. Tada je crkva dobila bogatu kamenu dekoraciju, između ostalog ukrasena vratima i prozorima, antropomorfne konzole, skulpturu nekog sveca i skulpturu lava. Cijeli mauzolej bio je ukrašen fresko slikarijama, a kasnogotičko, rano-renesansne odlike fragmenata dopuštaju njihovo datiranje u period između 1420. i 1463. Na temelju stilske srodnosti bobovačkih fragmenata i fresko slikarstva iz kapele Svetog Duje u Splitu, pretpostavlja se da bi autor bobovačkih fresaka mogao biti čuveni zadarski i splitski slikar Dujan Vučković. Nalazi iz grobne kapele mauzoleja, gdje su pokopani kraljevi Stjepan Ostoja, Tvrtko II. Tvrtković i Stjepan Tomaš, te žena Tvrtka II. Doroteja Gorjanska, osobito tri nadgrobne ploče, zaslužuju posebnu pažnju. Izrađene u crvenom mramoru donesenom iz Panonije, Šikloš, Ostrogon ili Erdelj, one su jedinstvena pojava u Bosni i Hercegovini. Ploče su ležale na posebno građenim kompozitnim sarkofazima visokim oko 90 cm.
Na svim trima bili su u visokom reljefu izrađeni likovi pokojnika s insignijama kraljevske vlasti i položaja, a rubovima ploča tekao je natpis. Na njima se prepoznaje fizionomija jednog lica, ekstremiteti, pokojnikovo odijelo, oklop djelimično kombiniran s pancirom, tu je i oružje. Ukrašene korice jednog mača, dijelovi krsnice dvaju drugih mačeva, te pojas za nošenje mača, jedno koplje, dva štita s grbovima, žezlo, specifični simbol kraljevske vlasti, heraldički simboli, to jest kraljevske krune sa inicijalima T i ST, Tvrtko II i Stjepan Tomaš. Zmajevi raširenih usta s plamenim jezikom, šapa, dio glave suhom i dio kosmatog trupa raspoznaju se na nosačima štitova. Tu su među nosačima simbola i anđeli, na jednom fragmentu gotovo čitava figura, za koje se naslučuje da pridržavaju krunu i kraljevski plašt. Od natpisa su ostali samo fragmenti. Položaj kompozitnih sarkofaga uz oltarski prostor svjedoči o zapadno-europskom pogrebnom konceptu. Bar na jednoj ploči pod pokojnikovim nogama bio je predstavljen ležeći zmaj ili lav. Stilizacija zmajevih čeljusti s jedne grobne ploče je toliko posjećana zmaja iz grba komornika ugarskog kralja Sigismunda Luksemburškog Janoša Stibora da po svojoj prilici predstavlja isti simbol. Zmaj u Stiborovu grbu personificira visoki orden Zmajeva reda koji je 1408. godine ustanovio kralj Sigismund. Nadgrobna ploča na Bobovcu svjedoči da je i bosanski kralj Stjepan Ostoja mogao biti nositelj tog ordena. Po svojim karakteristikama, pismu, jeziku, ikonografijskoj kompoziciji, realističnom oblikovanju detalja, senzualnošću i manirizmom u prikazivanju lica, usta, ove ploče okvirno se svrstavaju u kasnogotičku dvorsku umjetnost istočno-centralne Europe. Sav taj kraljevski sjaj i raskoš danas je vidljiv tek u fragmentima pohranjenim u muzeju Sutješkog samostana i Zemaljskom muzeju u Sarajevu. Kao snažni refleks tog vremena i te tradicije, duboko ukorijenjenih u kolektivnom narodnom pamćenju, živi sjećanje na bosansku kraljicu Katarinu, u čiju čast, kaže legenda, sutješke katolkinje i danas nose crne marame, kao znak žalosti zbog njezine prerane smrti u izbjeglištvu u Rimu, listopada 1478. Tradicijska narodna nošnja Hrvata, katolika, sutješkog kraja, sve donedavno živ običaj tetoviranja raširen kod katoličkog stanovništva Srednje Bosne, čiji korijeni sežu u predpovijest, do 1965. godine pa i kasnije prisutan običaj skupnog vjenčanja i po nekoliko desetina mladih parova, dokazi su jednoga žilavog kontinuiteta i intimne vezanosti za povijesnu tradiciju sa sutješkim samostanom kao toposom čija aura ne blijedi stoljećima. Ovaj film, kao osobnu kartu kraljeve Sutjeske i Bobovca, sutješki fratri na 100. obljetnicu sadašnje crkve posvećuju gvardijanima sutješkog samostana, čija se imena dokumentirano mogu pratiti od 1524. godine, uvjereni u smisao vlastite dušobrižničke i kulturološke misije, čija je povijest u Bosni i Hercegovini ušla u svoje 8. stoljeće. Ovim putem, konačno, sutješki Franjevci posvjedočuju europsku dimenziju vlastite povijesti i kulture, nezamislive bez onih plodnih doprinosa što su ih europskoj uljudbi darivali samostani, počevši od benediktinskih opatija poput Monte Cassina iz 6. stoljeća. Ovo je misija potpuno tih gledaju ne samo slovenački, nego i hrvatski gledatelji i gledaju i ovi koji još nisu upoznali Božju ljubav, a ja bih želio nešto napomenuti ako dolaze u crkve i samostane, a baš u crkve treba da se pokrižimo ili da smo primjerno obučeni, da se primjerno
ponašamo, jer na oltaru ima živog Boga Isusa i to mislim da treba svak koji je vjernik ili nevjernik, treba je to poštivati. Svakako da je to tako, mislim da mnogi to znaju, jel, kad putuju diljem Europe i koji su turisti, obilaze recimo iznimno, dakle te evo, i crkve i svetišta diljem Europe znaju da postoje određena pravila, dakle ponašanja. Svagdje tako, evo i u crkvi, dakle da se treba, što kaže, dolično poštivati kad se uđe, dakle, u samu crkvu, dakle da onda važe ta, evo, ta pravila ponašanja. Kako vi vidite obitelj kao svećenik? Pa evo, mi dobro znamo kad se govori o obitelji, danas se, što kaže, i po medijima i svagdje stalno govori o krizi obitelji, koji su uzroci, evo, same te krize, o tome se može nagađati puno. Ponajprije, evo, što kažem, mislim da je jedan od tih elemenata, odnosno krize obitelji, prije svega je nedostatak malo i vjere koji se pojavljuje u tim obiteljima. Ono što je kod nas, recimo u Bosni ovdje, specifično, mislim da je možda, ne znam kako je kod vas u Sloveniji, a i u drugim župama, znamo ovdje po Bosni i Hercegovini, je problem što mladi ljudi danas ne žele da zasnuju obitelj. Kod njih se pojavlja nekakav, kako bi rekao, nekakav strah, boje se nekakve žrtve od tog obiteljskog života. Tako da mi sami ovdje imamo u našoj župi, dakle, dosta tih neoženjenih, neudatih koji evo, su već u godinama, ali jednostavno, evo, kad čovjek sa njima razgovara kao svećenik i kad ih malo i potiče, vidi se kod njih da evo, baš postoje nekakav strah, nesigurnost, jer baš iz razloga evo što je sama obitelj kao zajednica danas zapala u veliku krizu i onda jednostavno čovjek već, kako bi rekao, ne gleda u sadašnjost, već u buduće, pa misli da evo, ako i sklopi brak sa nekim, ako zasnuje svoju obitelj, da će se ta njegova obitelj raspasti i tako dalje. Koje prepoznate franjevce koje se radile u vašem stanu bi... Pa evo, kroz tu dugu i plodonosnu povijest, dakle, Franjevački samostan u Kraljevoj Sutici ovdje je iznedrio brojne poznate bosanske Franjevce. Ja bih izdvojio ovdje, dakle, to nisu samo bili Franjevci koji su bili rodom ovdje iz Kraljeve Sutijske, nego su bili rodom, dakle, iz ovih okolnih župa, dakle, naš samostan uz župu Kraljeva Sutijska, dakle, njemu pripadaju i okolne župe, dakle, to su Vijaka, Vareš i tako dalje. I svi ti župa, dakle, kroz povijest su, evo, pojavili se znameniti bosanski Franjevci. Ja ću ovdje spomenuti iz župe Očevija, iz župe Jelaške, koja je prije također evo, bila Franjevačka župa, potječe poznati bosanski Franjevac, dakle, fra Matija Divković, jedan od najpoznatijih književnika naših, zatim iz Očevije, dakle to je jedno malo mjesto kod Vareša, potječe fra Filip Lastrić, jedan od znamenitih bosanskih povjesničara, također naš Franjevac. Ovdje u Kraljevoj Sutjesci istaknuo bih pisa, ljetopisa Sutjeskog samostana, to je fra Bono Benić, koji je uz kreševski ljetopis i uz fojnički dakle, opisao dakle, samu povijest našega samostana. I naravno, evo, osim, ovdje sam samo spomenuo njih par koji su evo, nekako i ostalo široj javnosti, već su možda čuli za njih, ali evo, bilo je to, ja bih rekao, i na desetke i onih znamenitih Franjevaca koji su utkali svoj dio, dakle, ne samo u povijest ovoga samostana, nego i u povijest cijele naše provincije. Ja vjerujem da na kraju ove emisije svih hodočasnih koji dolaze u Međugorje i posle idu u Banja Luku gdje posjete blaženog Ivog Merca i samostan trapista Marija Zvezda je ova jedna, nije tako, mislim, je usput i vaš sam samostan Kraljeva Sutjecka. Pa što bi položili na kraju ove zanimljive emisije našim gledateljima na srce? Pa evo, ja sam to zaboravio reći, što se tiče same Slovenije, moramo reći da mi imamo jako dobre veze i već zadnjih nekoliko godina dolaze nam hodočasnici iz Slovenije. Ovdje moram spomenuti da smo već u korizni, dakle, pred sam Uskrs ovdje skupina od nekih
400 slovenskih odečesnika je dolazila, tu je bio i biskup iz Ljubljane Urban, koji je predvodio, dakle, to misno slavlje. Dakle, imamo sa turističkim agencijama iz Slovenije već te veze i ljudi već dolaze, posjećuju Bosnu i Hercegovinu, idu u Međugorje, već znaju, dakle, da na povratku ili za Sloveniju ili u prolazu uvijek se najave nama i ovdje posjete i naš muzej, biblioteku, jer iznim može se vidjeti jako puno toga. Ja bih želio sve vaše gledatelje pozvati, dakle, evo, i kada dolaze u Bosnu i Hercegovinu ili dolaze u Sarajevo ili budu u prolazu, evo, već malo smo pojasnili gdje se nalazi Kraljeva Sutjeska, iako to mogu pronaći još i u turističkim vodičima i putem, evo, interneta, da slobodno navrate ovdje, da posjete naš samostan, naš muzej, našu biblioteku, da se najave, ako su, dakle, ako se radi o većim grupama, nama ovdje da znamo otprilike, evo, kada dolaze, da ih možemo dočekati i lijepo provesti, dakle, upoznati sa povješću ovoga mjesta. Ja bih se vam iz srca zahvalio za prijem, za riječi i misli koje ste podijelili sa našim gledateljima. U životi vama i braći, ženi, mobilije Bože, blagoslovaj, sve dobro i neka vam dobri Bog na nebo naplati za sve dobro što činite. Svakako hvala vama, evo, meni je iznimno drago i kad ste se javili da želite posjetiti naš samostan, iznimno sam, dakle, prihvatio je poziv da vam budem ovdje domaćin, da vas malo i provedem, da vidite što ovdje se može sve vidjeti u Kraljevoj Sutjesci. Želim vam, evo, što kaže i svaki put da budete u prolazu, da slobodno navratite. Vaše gledatelje opet još jedan put pozivam da slobodno navrate. I ovdje istaknuo bih, evo, samo na kraju još jednu činjenicu. Dakle, rekao sam da sama Kraljeva Sutjeska kao mjesto je kroz povijest dva puta, kako bih rekao, pretrpjelo teške rane. Evo, prva rana je bila baš 15. stoljeću, dakle, padom Bosne pod Turke. Druga ona rana, evo, je ona nesretna koju sam rekao prije zadnjih 20 godina, 93. godine, kada je, evo, skoro 3/4 vjernika odavde moralo iseliti. Ta rana teško zacijeljuje, mi smo svjesni toga, ali u svima nama, evo, ostaje ona nada. Mi kao Franjevci, evo, još uvijek ne gubimo tu nadu, ta nada se upravo temelji na onoj vjeri i u nadi da će, evo, doći i bolje sutra za ovo vrijeme. Ono sve što, evo, samostan u Kraljevoj Sutjesci, dakle, može pokazati svojim posjetiteljima, a ima puno toga, mi to zahvaljujemo prije svega, evo, svojim fratrima, dakle, brizi naših fratara koji su kroz stoljeća, evo, čuvali to iznimno povijesno kulturno blago. Pa i onda, ja bih rekao, kad nije možda postojalo razloga i volje da se ova zemlja voli i da se u njoj ostane živjeti. Ali evo, ja bih rekao da su bosanski fratri, pogotovo fratri koji su živjeli, radili pastoralno ovdje u ovom našem samostanu, itekako imali razloga da se ovdje ostane, da se ovaj kraj voli. Ja vjerujem da ćemo biti u duhu molitve sa našim gledateljima, hodočasnim i povezanim, a poslovili se vam s Franjevičkim pozdravom, mir i dobro i hvala Isus i Marija.